Mi smo ovu nesreću proživjeli, pa stoga vrlo dobro znamo kako je tom nesretnom narodu. Kažu nam to gotovo uglas naši sugrađani, koji su se u velikom broju uključili u akciju pomoći zemljotresima razorenim gradovima u Turskoj i Siriji. Tu smo, kažu, da pomognemo onoliko koliko možemo. Evo, vi ste donijeli pomoć za Tursku i Siriju? Yes. Šta ste donijeli? Ono što se traži. Higijenske pakete i ove stolice na rasklapanje. Dobro. Evo, i vi ste donijeli pomoć za Tursku i Siriju? Jeste. Šta ste vi donijeli? Pa ove higijenske, ove potrepštine za žene ženama i posteljinu. Mi smo to preživjeli, znamo kako je, pa makar jednim malim dijelom da se nađemo ljudima. U fondaciji Udružene žene kažu da akcija prikupljanja pomoći zemljotresima ugroženom području Turske i Sirije teče veoma dobro. Naši građani, kažu, imaju svijest kada su u pitanju elementarne nepogode i u velikom broju su se uključili u akcije ovog tipa. Prikupili smo ove male higijenske pakete koji nisu neka, kako bi rekla, velika materijalna pomoć, ali ja mislim da je to važno, da je od srca i da je za žene kojima je to sad u ovom momentu potrebno. Naravno, ne znači da nećemo organizovati još nekih akcija, jer njima će trebati dugotrajna pomoć nakon ovakve prirodne katastrofe koju su doživjeli u Siriji i Turskoj. Akcija prikupljanja pomoći narodu Turske i Sirije teče jako dobro, kaže savjetnica gradonačelnika Banja Luke Milada Šukalo, koja se i sama uvjerila u to prilikom obilaska punkta u vatrogasnom domu. Izuzetno smo zadovoljni, evo ja sam danas gledala statistike, imamo skupljenih preko 200 deka, 300 ovih paketa higijenskih, imamo veliki broj stolica, kreveta, grijalica, građani su stvarno poslušali one naše savjete i instrukcije koje smo mi dobili od Crvenog krsta, šta je to najpotrebnije, i onako sa srcem i dušom donose, i najemotivniji su trenuci kada dođu upravo naši stariji sugrađani koji se sjećaju zemljotresa, koji se sjećaju šta su njima značile ovakve donacije i nekako sa najvećom emocijom pristupaju cijeloj kampanji koju smo mi pokrenuli, i zbog toga smo evo nekako i sjetni i sretni. Banjalučani sve potrepštine narodu u potresima razorenim gradovima Turske i Sirije mogu donijeti na prihvatni punkt koji se nalazi u vatrogasnom domu sve do 2. marta.